Dobar dan, dobrodošli u emisiju TV kolegi studentske televizije ETVOS Unios. Donosimo vam pregled događanja koji su obilježili proteklu godinu na Elektrotehničkom fakultetu Osijek. Visokoškolska nastava iz područja elektrotehnike u Osijeku utemeljena je 1978. godine kao treći studij ovoga smjera u Republici Hrvatskoj. Osnivanje studija elektrostrojarstva u Osijeku uslijedilo je inicijativom Sveučilišta u Osijeku tijekom 1977. i 1978. godine u suradnju gospodarstva grada Osijeka te gravitirajućih općina Slavonsko-baranjske regije. Zamolili smo rektoricu Osječkog sveučilišta Gordanu Kralik da nas uvede u priču o ETVOS-u. Ove godine Elektrotehnički fakultet u Osijeku kao sastavnica Osječkog sveučilišta obilježava 34 godine postojanja i djelovanja. Vrijedno je istaći da je davne 1978. godine osnovan prvi studij elektrostrojarstva ovdje u Osijeku i od tada do danas Elektrotehnički fakultet se neprekidno razvijao i na naše opće zadovoljstvo uvijek u pozitivnom smjeru. Danas fakultet raspolaže sa 8500 kvadratnih metara, dakle on se sastoji iz 12 velikih predavaonica i konferencijskih dvorana, zatim 8 računalnih radionica i što je vrlo važno istaći 20 laboratorija koji su svi opremljeni suvremenom, dakle modernom opremom. Fakultet nastavu izvodi na dvije lokacije. Nova lokacija je u kampusu Drava gdje je dobio nove osposobljene prostore za modernu nastavu i taj prostor u Dravi namijenjen je za nastavni i znanstveno-istraživački rad nastavnika iz područja računarstva i informatike, te za izvođenje nastave prediplomskog i diplomskog studija računarstva, ali također i stručnog studija informatike. U sklopu fakulteta djeluje 6 zavoda, zatim 11 katedri i ima 2 akreditirana laboratorija. U ovoj školskoj godini na Elektrotehničkom fakultetu studira 2132 studenta, a na prvoj godini je upisano 450 studenta. Nastavu izvodi 94 djelatnika i na Elektrotehničkom fakultetu možemo reći u ovoj 2011. na 2012. školskoj godini diplomiralo je 195 sveučilišnih prvostupnika, 99 magistara inženjera, 78 stručnih prvostupnika i 72 inženjera elektrotehnike. Ove brojke govore same po sebi. Dakle, one svjedoče o aktivnosti Elektrotehničkog fakulteta i edukaciji visokoobrazovnog kadra koji taj fakultet svake godine daje našem gospodarstvu. I na kraju bih htjela reći da je i sveučilište u Osijeku kao i Elektrotehnički fakultet u prečnom putu razvijali su se i rasli, mogu reći, zajedno. Međusobno su se obogaćivali i unapređivali Osječku akademsku zajednicu. Od početka 2012. godine Elektrotehnički fakultet Osijek primjenjuje sustav upravljanja kvalitetom u skladu s ISO 9001 normom za nastavni, znanstveni i stručni rad. Profesor dr. Tomislav Mrčela, glavni koordinator zadužen za uvođenje certifikata, otkrio nam je motive implementacije i očekivanja uvođenja sustava kvalitete Europske norme 9001. Profesore, koji su vam bili motivi implementacije certifikata ISO 9001? Još davne 2005. godine Europska komisija na svojoj berlinskoj konferenciji donijela je osnovne smjernice, kriterije i mjerila za implementaciju sustava kvalitete u visokom obrazovanju. Nakon toga hrvatsko visoko školstvo je vrlo brzo reagiralo i donijelo je usklađene norme i propise
a naša ustanova je osjetila trenutak da implementira evropske norme i standarde u svoj sustav kvalitete, te smo u procesu koji je slijedio u cijelosti implementirali za tri važna segmenta našega djelovanja, a to je u nastavnom procesu, u znanstvenom i u stručnom procesu, sustav kvalitete koji je potpuno usklađen i definiran evropskom normom 9001 iz 2008. godine. Što fakultet očekuje od uvođenja sustava kvalitete evropske norme 9001? Elektrotehnički fakultet, nakon što je dobio certifikat o evropskoj normi 9001, aktivno je krenio u implementaciju. A to znači sljedeće, da je cjelokupni sustav upravljanja, kontrole od studenata, od znanosti i od stručnih projekata pokriven ovom normom. Mi očekujemo da racionaliziramo, usavršimo i dotjeramo do viših nivoa naše ciljeve i potrebe. Da li je certifikat trajan ili je podložan promjenama? On je samo parcijalni, to jest nakon 3 godine treba obnoviti certificiranje, a u tom periodu će se brižno pratiti svaki postupak od toga da bi došli do savršenijeg modela upravljanja i nastavnog procesa što će se najljepše implementirati u kvaliteti naših studenata. Drugim riječima, studenti kao naš završni proizvod će imati mogućnosti lakšeg studiranja, bržeg stjecanja znanja i vještina, a time i lakšeg zapošljavanja u okruženju koji ih okružuje. Profesore, hvala vam lijepa na društvu i na ovom ugodnom razgovoru. U skladu s globalnim trendovima poboljšanja energetske učinkovitosti u Republici Hrvatskoj doneseni su pravilnici i zakoni koji doprinose uštedi energije u zgradarstvu. Shodno tome, Elektrotehnički fakultet Osijek može kroz energetski pregled i energetsko certificiranje zgrada kvalitetno rješavati problematiku energetske učinkovitosti u zgradarstvu. Više o tome rekao nam je dr. Hrvoje Glavaš. Certificiranje zgradarstva je postupak ocjenjivanja razreda potrošnje pojedinih zgrada u svrhu smanjenja potrošnje primarne energije. U Republici Hrvatskoj otprilike 30% primarne energije odlazi na sektor zgradarstva, s tim da 40% električne energije potroši se u stambenim objektima. Elektrotehnički fakultet unazad godinu dana provodi energetski pregled u zgradarstvu i isto tako vrši certificiranje u zgradarstvu. Oformili smo jedan tim od 5 ljudi koji primarno djeluju, s tim da se tim svakog dana širi i prolaze se opsežne edukacije u Slavonskom Brodu ili u Zagrebu. Doktore Glavaš, u veljači ove godine održali ste predavanje na stručnom skupu o energetskoj učinkovitosti. Na istom skupu održan je i niz predavanja o razvoju telekomunikacijske infrastrukture. Poslušajmo izjave sa skupa. Selo je rascjepkano, naseljenost je vrlo mala, sela su nam jako mala. Sve skupa situacija nije baš sjajna. Međutim, dodatnim državnim ulaganjima mislim da se može postići određena ekonomska isplativost ulaganja. To su dvije top teme investicijske. Zašto? Zato što se jedan i drugi projekt realiziraju van proračunskim sredstvima. To su projekti koji su toliko isplativi, toliko fizibilni da se vrlo lako nađe modeli financiranja i načini kako financijsku komponentu zadovoljiti. Mi imamo sposobne kadrove, ima čak i sredstava financijski, treba se samo organizirati. Moram reći da moramo sve učiniti da ovu Slavoniju probudimo i da se zaposli 100 više ljudi i da konačno počnemo gledati malo veselije. Mobilne aplikacije osvajaju svijet. Potaknuti tom činjenicom, studenti Elektrotehničkog fakulteta Osijek izradili su mobilnu aplikaciju kojom olakšavaju svojim kolegama dostupnost studentskih sadržaja. Muzika.
kao što to obično biva, svaka priča ima dvije strane. Pa evo, tako ćemo i mi približiti onu drugu stranu ove priče, znači uz one velike gdje su uključeni profesori, imamo ovdje i studente. Sa mnom u društvu su Igor, Luka i Josip, a ja kad bih vam postavila zagonetku na samom početku, reći ću samo pametni telefoni i aplikacije. A Josip će sada reći što to točno znači i što su oni to učinili. Pa nakon što su mobilne aplikacije postale poznate, došli smo na ideju da bih mogli napraviti jednu takvu za naš fakultet. Nakon toga sam predložio profesoru Martinoviću da bi mogli napraviti 4 mobilne aplikacije za naš fakultet na platformama iPhone, Android, Symbian i Windows Phone, zbog toga što su one trenutno najpopularnije. Uz podršku i pomoć fakulteta i našega dekana profesora doktora Galića registrirali smo aplikacije na online markete s kojih studenti ih mogu besplatno skidati i koristiti. Luka, kad spominjemo tim od petero ljudi, ti si jedan od članova. Koje su tvoje zasluge, što si to činio i što si radio? Tako je, ja sam bio jedan od programera. Ja sam se bavio razvojem aplikacije za Symbian platformu i njezinu prilagodbu za rad na desktop platformama, znači na Windowsima i Linuxu. Evo, kada bih rekao, naravno, studenti većina zapravo i koristi pametne telefone, koliko je ovo nešto što njima blisko i koliko su upoznati s ovom cijelom pričom i naravno koliko će im poslužiti u budućem studiranju? Pa ja vjerujem da je upoznatost studenata sa mobilnim aplikacijama dosta velika i da su oni zapravo nezasitni za novim sadržajima. Tako da ljudi su biti kupuju pametne uređaje zbog aplikacija koje na njima mogu izvoditi, te smo se mi odlučili im ponuditi jednu aplikaciju koju bi mogli koristiti kako bi si olakšali tako neku interakciju sa fakultetom, znači čitanje rasporeda, obavijesti i slične stvari. Igore? Moj dio je bio razvoj aplikacije za iOS, odnosno za uređaje koje su pogonjeni, tj. iPhone, iPad i iPod Touch. I sad kad se nalazimo upravo u ovom društvu, neizostavno je spomenuti da ovaj spomenuti uspjeh nije jedini uspjeh i zapažan je rezultat koji ste vi imali. Vratimo se dakle u vrijeme listopad 2011. O čemu je riječ? Pošto na ovom fakultetu imamo jako puno nadarenih studenata koji se bave programiranjem, htjeli smo iskoristiti njihov potencijal i uključili smo ih u 24-satno natjecanje u programiranju koje se na svjetskoj razini održava svake godine krajem listopada. Od 1500 prijavljenih ekipa, naša prva ekipa je ušla među prvih 5% svih ekipa koje su sudjelovale. To natjecanje inače traje 24 sata i natjecanje je bazirano na algoritamskom programiranju. Svi studenti su pokazali zavidna znanja u tom području. U posljednjem prilogu razgovaramo s dekanom Elektrotehničkog fakulteta Osijek. Pregled aktivnosti, profesor dr. Radoslav Galić. Evo, posebno mi je zadovoljstvo da danas dajem jedan intervju povodom dana fakulteta, televiziji koja počima raditi, studentskoj televiziji ETFOS Unios. Do sada sam davao intervjue lokalnim televizijama i državnim. Biće mi posebno zadovoljstvo da se ova televizija razvije, da studentima i nastavnici preko te televizije prikažu što se sve radi na prvom mjestu ovog puta za Elektrotehnički fakultet, ali onda i za sve druge fakultete. Profesore, osim znanstveno-nastavnog djelovanja, što bi još istaknuli kao važnije djelatnosti Elektrotehničkog fakulteta Osijek? Što se tiče djelatnosti Elektrotehničkog fakulteta, povodom dana fakulteta se obično priča što smo do sada uspješno postigli, što je strategija razvoja.
Obzirom da ovo nije jubilarna godina, nego 34. onda bi se samo osvrnio na proteklu godinu, jer naš zadatak, osim što sa ovog fakulteta izlaze izuzetno uspješni i kvalitetni inženjeri koji su u pravilu, kojih ima preko 3200 do sad, i koji su u pravilu svi zaposleni u gospodarstvu Slavonije, ali onda i Hrvatske, pa čak i Evrope. Naš zadatak je da organiziramo suradnju sa gospodarstvom, da naši inženjeri, da se njima otvara prostor što će raditi i da na taj način doprinose razvitku ove sredine, a onda i cijele države Hrvatske. Na Elektrotehničkom fakultetu u Osijek održavaju se znanstveno-stručni skupovi, jedan od njih je i onaj o obnovljivim izvorima energije kao poticaj razvitka Slavonije i Baranje. Poznato je da je u svijetu velika kriza izvora energije i da postoje i ti alternativni, odnosno bolje reći aditivni izvori, obnovljivi izvori energije, i od vjetrenjača, solarne energije i naročito za Slavoniju vrlo malo iskorištene bioenergije. Tu su bili prisutni naši stručnjaci na čelu sa profesorom Davorom Paunom, koji je profesor gost Elektrotehničkog fakulteta, ali i sa ministarstvima Hrvatske i sa gospodarstvom iz naše sredine. Povodom 150. godišnjice obilježavanja Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti održan je znanstveno-stručni skup Razvitak elektroenergetike u Hrvatskoj. To je bio znanstveni skup zajedno sa HAZU-om Hrvatske povodom obilježavanja 150 godina HAZU-a Hrvatske, a posvećena akademiku Boži Udovičiću, koji je radio na ovom fakultetu i sad je u mirovini, i razgovor na tom znanstvenom skupu je bio obilježavanju djelatnosti koju je radio Božo Udovičić, ali i gospodarstvu i prikaz lokalnoj samoupravi što sve može uraditi Elektrotehnički fakultet da pokaže da se na lokalnoj samoupravi može organizirati puno malih tvrtki u koje će se upošljavati ne samo inženjeri elektrotehnike, nego i inženjeri i sve druge struke koje su vezane za razvoj energetike i uopće poslovanja. Postoji li direktna poveznica fakulteta i gospodarskih subjekata? Sada je posebno aktuelno i poznato je u evropskom programu razvoj telekomunikacijske infrastrukture, ili da kažemo razvoj širokopojasnih pristupa novoj informatičkoj tehnologiji, da se razvijaju mreže u svim gradovima i naseljima i da svaki dom bude, može se pristupiti novoj tehnologiji. Mi smo organizirali zajedno sa HAKOM-om, to je Hrvatska agencija, regulatorna agencija za komunikacije, sa jednom geodetskom tvrtkom u Osijeku i sa jednom proizvodnom tvrtkom iz Vinkovaca Sokol, koji izgrađuju takvu mrežu u kojoj trebamo omogućiti lokalnoj samoupravi da zajedno sa oni koji imaju financijskih sredstava izgrađuju se mreže i postaju vlasnici tih mreža, i da poslije kod korištenja tih mreža oni ubiru sredstva za razvoj lokalne samouprave. Tu postoji, tu smo već sa lokalnom samoupravom u kontaktima, sa gradom Belim Manastirom već idemo na ugovor kao digitalni
grad i u svakoj lokalnoj samoupravi bi se trebala osnivati jedna mala tvrtka koja će brinuti o iskorištavanje obnovljivih izvora energije s jedne strane, a s druge strane da prati razvoj telekomunikacijske infrastrukture u toj lokalnoj samoupravi. I tu postoji isto velik prostor za upošljavanje novih, barem stotinjak inženjera elektrotehnike, ali i drugih struka. Na fakultetu je organiziran i program cijeloživotnog obrazovanja. Naš je zadatak posebno da održavamo cijeloživotno obrazovanje za naše inženjere i druge koji već jesu u procesu proizvodnje, da se na ovom fakultetu upoznavaju sa novim tehnologijama, ali naš je zadatak posebno iz računarstva da educiramo građanstvo i one koji su nezaposleni, da dobivaju određena znanja od računalnog operatora, web dizajnera, Cisco akademije, odnosno projektanta mreža, da dižemo jednu tehničku kulturu u cijele ove sredine, da bude s jedne strane da može znati šta joj treba kad se radi o modernim tehnologijama, a s druge strane i da zna i napraviti svoje vlastite usluge da može se uposliti ili nekoga uposliti. Također imamo kroz cijeloživotno obrazovanje, što je naročito interesantno, da oni koji imaju završene zanatske škole, a ne mogu pristupiti maturi, a htjeli bi nastaviti studirati, školovati se, na ovom fakultetu mogu se obrazovati, to je obrazovanje za odrasle, i doškolovanjem steći zvanje računalnog tehničara i tako se izravno s jedne strane, ako ostane na tom nivou, uključiti da radi sa novim zanimanjem, a s druge strane sa tim zanimanjem može nastaviti, pogotovo je to dobra priprema za sve tehničke fakultete, a naročito za elektrotehnički fakultet. Nedavno ste prošli kroz proces reakreditacije. Možete nam pojasniti o čemu je riječ? Hrvatska agencija za znanost i visoko obrazovanje, koja svaki 5 godina određenim kontrolama, nadzorom organizacije i dokumentacije koje imamo i djelatnosti daje ocjenu uspješnosti rada. Pa evo, ove godine je nakon 5 godina ponovo smo imali pod nazivom reakreditacija, dakle, elektrotehničkog fakulteta. Imali smo jedno povjerenstvo u kojem su bili dva profesora iz inozemstva, profesorica iz Njemačke i profesor iz Danske, i dva profesora iz Hrvatske i jedan student, u kome je u jednom dokumentu samo analiza elektrotehničkog fakulteta u kojem je upisano sve ono što mi sad radimo i organizacija. Moram istaknuti da je nakon 2 dana vrlo stručnog i strogog nadzora, uz naše izlaganje, uz nadzor, uz obilazak laboratorija, razgovora sa studentima, sa asistentima, sa profesorima, skraćeno ću reći na završnoj informaciji koju je nama dala profesorica, predsjednica povjerenstva iz Njemačke, da smo izuzetno dobri kad se radi o kvaliteti nastave i organizaciji, i mi smo ponosni na to. Moram reći da smo dobili i na neki način i jednu primjedbu da
a uz njihovo razumijevanje da u kojim uvjetima i u kojoj sredini djelujem, da bi nam knjižnica mogla biti još malo bogatija, ali mi radimo i na tom razvoju. Ocijenjeno je da imamo dovoljno projekata i stručnih i evropskih, ali da nemamo velikih projekata. Sada mogu slobodno reći da u ovim vremenima čak i prijavljujemo i velike projekte. Evo, jedan veliki projekat prepoznavanja oblika od 2 miliona kuna smo ovih dana završili, a ponosni smo da zajedno sa Fakultetom energetike u Mariboru i mi zajedno njihovi naši stručnjaci radimo na razvoju električnog automobila koji se pokazao na sajmu u Švicarskoj kao najbrži i mi ćemo razvijati taj projekat. Možete nam nešto reći o znanstvenom radu? Mi brinemo i da naši, naročito mladi znanstvenici, mogu odlaziti na razne znanstvene skupove u Europi i Hrvatskoj i tamo mogu izlagati svoje radove i objavljivati u časopisima i zbornicima koji sa tim povodom izdaju. Ali mi smo nositelji jednog internacionalnog časopisa u kojem mogu radove objavljivati naši znanstvenici, ali i znanstvenici iz cijelog svijeta. Evo, časopis je već ušao u kvalitetnu bazu i nakon, evo, to je već druga godina, će s kvalitetom svojom postići sigurno da bude ima i najveće reference. Tako da će se i ti radovi brojiti kod napredovanja, jer poznato je da osim što je potrebno da mladi znanstvenici doktoriraju, oni poslije moraju svojim radovima i znanstvenim i stručnim dokazati da napreduju za docente, izvanredne i redovite profesore. Bio je ovo prvi TV kolegij studentske televizije ETFOS Unios i prigodna čestitka nastavnicima, studentima i djelatnicima povodom 34. rođendana Elektrotehničkog fakulteta Osijek. Uživajte u ostatku programa. Do gledanja. Dobar dan, profesore. Dobar dan, kako ste? Dobro, teško je, ali radimo. A, bez rada nema uspjeha, a i bez reda nema rada.